Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O stvorče zemlje, Gospode, ti površje razdjeljuješ, vodenu silu suzbijaš, iznad nje kopno uzdižeš, i zemljom zelen prosipaš, i šarnog cvijeća nakite, da nosi rod u obilju i daje hranu ugodnu, ti dušu suhu ranjenu iscijeli rosom milosti, da pere grijehe suzama i kroti žudnje buntovne. Nek ona tebi pokorna, sa napašću se ne igra, u pravoj sreći uživa, od smrtnog bježi otrova, podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim u kraju vladaš vječitom. Amen. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Poslušajte ovo svi narodi, čujte svi stanovnici zemlje, vi djeco puka i vi odličnici, bogati i siromašni zajedno. Moja će usta zboriti mudrost i moje srce misli razumne. K poučnoj izreci priklonit ću uho, uz citru ću izložit svoju zagonetku. Što da se bojim u danima nesreće, kad me opkoli zloba spletkara, koji se u blago svoje uzdaju i silnim se hvale bogatstvom, ta nitko sebe ne može otkupit, ni zase dati Bogu otkupninu. Životu je cijena previsoka i nikada je neće platiti tko želi živjeti dovijeka i ne vidjeti jamu grobnu, jer i mudri umiru, pogiba i luđak i bezumnik. Bogatstvo svoje ostavlja drugima, grobovi im kuće za svagda, stanovi njihovi od koljena do koljena, sve ako se zemlje nazivale imenima njihovim. Čovjek koji nerazumno živi, sličan je stoci koja ugiba. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zgrčite sebi blago na nebu, govori Gospodin. Takav je put onih koji se ludo uzdaju. To je konac onih koji uživaju u sreći. Poput stada redaju se u podzemlju. Smrt im je pastir, a dobri njima vladaju. Njihova će lika brzo nestati. Podzemlje će im biti postojbina, a moju će dušu Bog ugrabiti podzemlju iz panđa i milostivo me primiti. Ne boj se ako se tko obogati i ako se poveća blago doma njegova. Kad umre, ništa neće ponijeti sa sobom i blago njegovo neće s njime sići. Ako se u životu držao sretnim, govorit će se da ti je dobro bilo i on će doći u skup otaca svojih, gdje svjetlosti više vidjeti neće. Čovjek koji nerazumno živi, sličan je stoci koja ugiba. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Zgrčite sebi blago na nebu, govori Gospodin. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu. Dostojan si, Gospodine Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda. Učinio si i Bogu našemu, kraljevstvom i svećenicima, i kraljevat će na zemlji. Dostojan je zaklani jaganjac primiti moć i bogatstvo, i mudrost i snagu, i čast i slavu i blagoslov. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Dostojan je zaklani jaganjac primiti čast i slavu. Kratko čitanje iz poslanice Rimljanima. Svi su sagriješili, potrebna im je slava Božja. Opravdani su besplatno, njegovom milošću po otkupljenju u Kristu Isusu. Njega je Bog izložio da krvlju svojom bude pomirilište po vjeri.
Pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga Gospodine. Pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga Gospodine. Tebi s desna je blaženstvo vječno, lica svoga Gospodine. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, pokazat ćeš mi puninu radosti lica svoga Gospodine. I nama, Gospodine, učini velika djela, jer ti si svesilni i sveto je ime tvoje. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oce će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene. Silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. I nama, Gospodine, učini velika djela, jer ti si svesilni i sveto je ime tvoje. Slavu dajmo Kristu, pastiru i voditelju naših duša, jer on ljubi i štiti narod svoj. U njega stavimo svoju nadu i zamolimo ga. Štiti, Gospodine, narod svoj. Vječni pastiru, štiti biskupa našega i sve pastire crkve svoje. Štiti, Gospodine, narod svoj. Pogledaj dobrostivo na one koji trpe radi progonstva i daj pohiti i oslobodi ih od njihovih nevolja. Štiti, Gospodine, narod svoj. Smiluj se, Gospodine, svima potrebnima, gladnima hrane daj. Štiti, Gospodine, narod svoj. Prosvijetli skupštine koje zakone donose, da pravičnost i pravdu promiču. Štiti, Gospodine, narod svoj. Pomozi pokojnima koje si krvlju svojom otkupio, daj da s tobom zavrijede ući na svadbu vječnoga života. Štiti, Gospodine, narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, tvoje dan i tvoja je noć, daj da sunce pravde boravi u našim srcima, te uzmognemo stići svjetlosti u kojoj ti prebivaš. Po Gospodinu našem Isu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslavimo Gospodina. Bogu hvala.